to Bože i Jasenovac, a to su u stvari filmovi iz Dachau i Auschwitz i šta je to. Nema nikakvog filma, je to Mađara. On jednostavno to nije vidio. Nije mogao se ni sablažnjavati, ni bilo šta protestirati. Drugo, samo je raspoznao sin kad mu je ovaj Radoslav dolazio, onda je samo po glasu znao ko je on. Ali, pita me Gajsko, kakav je ovako tvoj dojam? Kaže, slušaj, to je vjerojatno jedan od najobrazovanijih ljudi koje sam ja u životu sreo. Jer je u tim svojim dugim emigracijama pročitao sve i sva po svim svjetskim knjižnicama. Tako da je to jedno nevjerojatno znanje koje je imao. Drugo, što je recimo objektivno rekao Gajski, kad sam ga, kaže, pitao kako se osjeća, kaže, u stvari ja sam sretan, umreću u svojoj domovini. A to mi je uvijek bila želja. I to isto. To je sve snimano, jednog dana ćemo morati te prave snimke dati i za Bila je, ali to se upravo poklopilo sa univerzijadom. Kaže, Artuković je rekao, kad jednog dana budem vraćao, kaže, nosit će me na rukama i bit će slovo u, ono stvarno univerzijada i čovjeka su nosili nikoda. Ljudi, najveća tragedija je što je krunski svjedok u tom procesu bio iz Primučić iz Jasenovca. Šta 4 godine ono prije? Cijelo vrijeme je došao. A bio je onaj vozač. I onaj vozač iz Hercegovine. Dobro, ali ovo je bio jedan od krunskih svjedoka. Umro je. Muka. Ali on svejedno dao izjavu da je pod pritiskom. 4 godine. Da je lažno svjedočenje i sve to. Bajro Ardić. Pa uzmite vi ljudi. Da on kaže jednu totalnu apsurdu, da on vozio motor, da je bio u PTS-u, prvo on kao cigar nije mogao biti, zato što nije poglavnik od drugom iz drugog. Nije mogao 41. biti u PTS-u kad je PTS osnovan 42. Nikakve istine nema. Da on vozi motor, a Pavelić i Artuković razgovaraju u autu i on čuje što on je ono. I to sud uzima kao istinu. Ali sam ja negdje u štampi pročitao da je on izjavio da je ipak lažno svjedočio. Je. Da, i ono kad je već bio u poodmakloj dobi bolesti, da bi ga to peklo, da to nije rekao. Je. Ipak je izjavio da je lažno. Medijski je uzdrmala objava snimke davnog govora sadašnjeg predsjednika Hrvatske Stjepana Mesića. Portal Index.hr objavio je kasno poslijepodne snimku, vjerojatno s početka 90-ih, na kojoj predsjednik proglašenje i priznavanje NDH naziva hrvatskom pobjedom. Toliko različito od njegovih istupa o toj temi svih ovih godina. U drugom svjetskom ratu, vidite, Hrvati su 2 puta pobjedili. Mi nemamo razloga se nikom ispričavati. Ovo što skroz traže od Hrvata, ajde idite kleknuti Jasenovac, klekni dolje. Mi nemamo pred kim šta klečati. Mi smo 2 puta pobjedili, a svi drugi samo jedno. Mi smo pobjedili 10. travnja kad su nam sile Osovine priznale Hrvatsku državu i pobjedili smo jer smo se našli poslije rata opet s pobjednicima. Ni uz najbolju volju takvoga govora ne mogu sjetiti. Riječ je o navodno autentičnom poluminutnom ulomku iz govora što sam ga ja i opet navodno održao početkom 90-ih godina. U tome vrlo kratkom insertu, ponovo kažem, navodno autentičnome. Dakle, još jedno, navodno autentičnome. Ne isključuje mogućnost da sam u ono vrijeme
pri tome imam na umu povijesni kontekst, doista tako nešto i rekao. Objavljivanje tih 30 sekundi snimljenih ne zna se kada i ne zna se gdje. Hvala vam.
ustaše, da li je istina da nosite bradu, da se ne vidi u slovo? Ako je, obrijte se, to je moja preporuka. Znate, ja sam jednom nastupio na Beogradskoj televiziji, imao sam otprilike slično predavanje, jedna dama je rekla da li je istina da sam ja u Staroj Gradišti sebi dao utetovirati u bradu. Ja sam rekao da nije i da nemam inače običaj tetovirati ništa pa ni u. Ali sam je rekao i to da su i ustaše bili oni koji su željeli Hrvatsku državu. Da su oni isto bili ti koji su iskoristili šansu koju im je dala sile osobine. Ali nisu ostvarili državu jer je upravo ta država nestala u vihoru Drugog svjetskog rata. Prema tome, Hrvati u to vrijeme nisu bili fašisti koji radi fašizma pristupaju nekim organizacijama i nekim državama, nego su htjeli iskoristiti povijesnu mogućnost da stvore Hrvatsku državu. A da je bilo zločina, pa bio je rat u kome su svi ratovali protiv svih, pa je jasno bilo i zločina. A ona mi je rekla, a onda imate li vi utetoviran u na grudima? Rekao sam, to morate sami pogledati. Pitanja su sezala i do ranih 90-ih i navodnih torba s novcem za obranu Hrvatske. Australski iseljenici tvrde da su vam dali torbu s novcima kad ste bili... Ja sam bio predsjednik izvršnog odbora Hrvatske demokratske zajednice. Po nalogu stranke sam bio, ja nikakve novce nisam nosio, osim dobio sam jedan ček, od, ne znam, 30 ili 50 tisuća dolara, koje je trebalo predati za bolnicu u Gospiću. Dosta je bilo konfuzno kad sam odlazio, puno ljudi, pozdravljao se. I negdje je taj ček ostao. Našemu dobrom čovjeku koji je radio za Hrvatsku, iako je bio zadnji predsjednik Jugoslavije, jednu malu pomoć, ja bi poklonio to, on može samo vidjeti, ne bi vam tio najaviti. Puno mu hvala. Hvala gospodinu Grubišiću, ja bih se pozvao doktora Bosnića, on ima nešto pred gospodinu Mesiću. Gospodine predsjedniče, mi HDZ-ovci radimo i ne pričamo puno, ali večeras sam dobio izaslijek. Ja vam predajem ček od 100.000 dolara u ime svih Hrvata za Hrvatski nacionalni fond. Izvolite. I negdje je taj ček ostao.